Evo, prvo sveučilište je vrlo ponosno što već duži niz godina sudjeluje kao organizator, odnosno suorganizator ovakvih događanja. U zadnje 2-3 godine sveučilište u Splitu intenzivno radi na povezivanju znanosti i tehnologije i transfera te iste tehnologije prema gospodarstvu. Imamo osnovani ured za transfer tehnologije, imamo ured za razvitak znanosti i tehnologije, inkubaciju, osnivanje malih spin-off tvrtki koje već polučuju neke uspjehe i naravno da nam je itekako važno da ovakva događanja kao što ovaj SASO sajam bude još jedna poveznica gdje se ljudi upoznavaju, vide što sveučilište može, što radi. Znači, naš prvenstveni cilj je da i naše znanstvenike i naše profesore na neki način okrenemo prema gospodarstvu, da im ukažemo koje su sve mogućnosti povezivanja s gospodarstvom i to, nažalost, nije proces koji se može preko noći napraviti. Znači, treba malo vremena, treba malo i prostora da ljudi počnu shvaćati koje su benefiti povezivanja s gospodarstvom.